Podravkin Fiat Balila iz 1936. godine, prava makina s 500 kubika i 11 konjskih snaga, iz garaže izlazi samo u iznimnim prilikama i vozi samo važne goste. Danas je bio takav dan. Balila je u Podravku dovezla Zlatka Dalića. Ne znate tko je on? Evo odgovora. Ste uzbuđeni? Da, jesmo jako. Kaj se tu čeka? Zlatka Dalića. A ko je on? Kralj svih svjetova i nogometa. Podravkaši su srdačno dočekali izbornika Hrvatske nogometne reprezentacije, koje je na svjetskom prvenstvu u Rusiji za dlaku, odnosno za 2 sučeva zvižduka, izmaklo zlato. Družili su se oni već ove godine na korporativnim igrama u Baškoj, gdje je Dalić bio Podravkin gost. A ondje je pala prognoza da će reprezentacija otići daleko. Ovako je to izgledalo kad je izbornik zakoračio u Podravkinu kino salu. Prijateljstvo se sada nastavlja nakon velebnog uspjeha Vatrenih. Zlatko Dalić postao je ambasador Podravke u zemlji i svijetu. Marketinški ugovor, čija vrijednost nije otkrivena, potpisao je s predsjednikom Podravkine uprave Marinom Pucarom. Od ključnih elemenata koja nas je doveo do ovakvog veličanstvenog rezultata je bilo srce. A srce je ono što veže, što je sinonim i slogan Podravke, pa mogu s ponosom reći da ovaj rezultat je rezultat igre uvijek sa srcem. S riječima predsjednika Podravkine uprave slaže se i sam Dalić. Ja i Podravka imamo neke slične stvari. Radimo s srcem jedni i drugi, ja i oni. Borimo se po svijetu, probijamo se dalje. Imali smo teške početke, teške stvari, borili se, radili, ali nastojimo doći do velikih stvari i do onoga što je san svih Hrvata, to je veliki uspjeh. I zaista veseli me ova suradnja i ako ja na bilo koji način mogu pomoći, mogu unaprijediti bilo što u Podravci, ja sam zaista sretan. Jer ovo što je sad u Hrvatskoj, jedno zajedništvo, jedna ljubav, jedna sinergija, jedne emocije, moramo to iskoristiti. Izbornik Vatrenih, nakon potpisivanja marketinškog ugovora, rekao je kako kao klinac nije odrastao na Podravkinom čokolinu, ali je otkrio svog favorita među proizvodima koprivničke kompanije. Klinac, nisam jeo čokolinu, ali sam jeo granuladu. Pucar je kazao kako je ugovor s Dalićem jedinstven jer ga je zapravo potpisalo svih 6500 Podravkinih radnika. Doček izbornika nastavio se u radničkom restoranu uz navijačke pjesme. Mlada Podravkašica objasnila nam je zbog čega je došla na doček Dalića i otkrila je kako je tek nedavno, upravo zahvaljujući njemu, postala nogometna navijačica. Jeste uzbuđeni, došli ste na doček Zlatka Dalića, kako ste to doživjeli, kako se osjećate? Pa ovo je lijepo, zaista se učinilo puno za jednu malu zemlju Hrvatsku i mislim da je stvarno lijepo što su ga tako dočekali, to je svi mi Podravkaši i da je osjetio tu toplu dobrodošlicu. Jeste navijali za prvenstvo, bili ste od prije navijačica ili ste postali navijačica, kako ste proživjeli svjetsko prvenstvo u nogometu? Ja sam od onih koja je postala navijačica, čisto iz te euforije, svi su navijali i zaista je postalo i meni zanimljivo i ponosna sam na našu reprezentaciju i na gospodina Dalića. Učinio je velik posao. Dalić bi trebao promovirati Podravkine proizvode u zemlji i svijetu, sudjelujući u promidžbenim porukama na televiziji, kampanjama na društvenim mrežama i na prodajnim mjestima. Pucar je kazao da su Podravkina Vegeta i Vatreni 2 globalno najpoznatija hrvatska brenda i zato u koprivničkoj kompaniji od te sinergije mnogo očekuju. Na tom tragu izbornik će iz Koprivnice odnijeti simboličan dar, pobjednički pehar ispunjen Podravkinim proizvodima.